Bez kapi vode dok dnevne temperature prelaze 35 stepeni Celzijusa. Ovo je postala svakodnevica mještana Vučilovca, koji zbog kvara na sistemu za vodosnabdjevanje već mjesec i po dana nemaju vodu u svojim domaćinstvima. Nadležnima su se obraćali za pomoć. Obećanje da će kvar biti saniran su dobili, međutim ovaj problem bi valjalo riješiti trajno, a rješenje bi bilo završetak izgradnje glavnog voda, nakon čega bi nadležnost preuzelo javno preduzeće Komunalno Brčko. Imam uvjeravanje da će ovo biti popravljeno, s tim što idemo dalje, najvjerovatnije će ovo komunalno da preuzme na sebe, da oni vode brigu normalno, kao i svuda, da se ugrade vodomjeri i da se plati potrošnja vode. To bi sasvim bilo u redu i u razgovoru sa mještanima svi se slažu da to na takav način odradimo. Naši trenutni zahtjevi, prvo da krene voda, da ljudi imaju vodu, e onda ćemo nastaviti dalje. Još 2015. godine primarni vod je prošao do skretanja za mjesto Kopanice, a tek ove godine je nastavljena dalja izgradnja. Predsjednik mjesne zajednice Vučilovac Milan Ignjić ističe da je urađeno oko 50% posla, te apeluje na nadležne da što prije posao dovedu do kraja kako bi javno preduzeće Komunalno Brčko moglo da preuzme nadležnost. Možda i prije komunalno da preuzme, jer komunalno od toga naplaćivanja dobija sredstva, nek se naplati kao i svuda, koliko god košta. Znate šta, u životu voda nije sve, ali bez vode sve je ništa. Izgradnja glavnog voda i saniranje trenutnog kvara ne bi riješilo sve probleme ove mjesne zajednice, budući da voda u Vučilovcu nije za piće. Vrijeme je došlo da nemamo vode, mi nemamo vode ni da se okupamo. Vodu za piće donosimo sa najbliže udaljenosti 10 km. Mi ovdje ne možemo, ova voda je dokazana da nije za upotrebu, da ne može, da smo, zna se da je ovo nefritisno područje i sve, ali imamo ovo rješenje, nije ono neki kvalitet ovo koje imamo postrojenje, to vode i to, ali je analize su pokazale da bilo koliko toliko upotrebivo. Bar za kuhanje, ako je za piće ćemo i dalje ako treba donijeti, da se možemo okupati, da se olakšava ovaj život, jer je ovdje dosta staračkog domaćinstva koji ne mogu ni otići put i 10 km po vodu. U ovoj mjesnoj zajednici trenutno živi oko 100 domaćinstava. Mještani kažu bilo bi ih i više, a novo izgrađena škola ne bi bila prazna kada bi se uslovi za život podigli na jedan viši nivo.